Bok svima, u današnjem roxbeauty videu ću vam pričati o svom iskustvu sa NuFACE uređajima koje koristim već duže vrijeme. Moji dosadašnji favoriti su bili mini i fix modeli, ali danas ću vam pokazati svoju novu jutarnju rutinu sa mini plus uređajem. NuFACE Mini Plus je pametni mikrostrujni uređaj koji će upotpuniti vašu svakodnevnu beauty rutinu. Ekskluzivna tehnologija stimulira mišiće lica kako bi se postiglo zagleđivanje bora i finih linija kako bi koža lica bila zategnuta, tonirana i oblikovana. NuFACE Mini Plus radi u kombinaciji sa odgovarajućom NuFACE kozmetikom za bolje provođenje mikrostruje do mišića lica. Za najbolje rezultate ponavljajte tretman 4 do 5 puta tjedno.